večer, gledate Newsflash Glas Amerike na hrvatskom jeziku. Američki predsjednički kandidati John McCain i Barack Obama danas održavaju skupove u važnim američkim saveznim državama Ohio i Wisconsinu. U međuvremenu John McCain i njegova dopredsjednička kandidatkinja Sarah Palin nastavljaju napade na Obamin karakter. Na pitanje tijekom intervjua vjeruje li je li Obama spreman da bude predsjednik, McCain je odgovorio. Ne vjerujem, ali prepustit ću tu odluku Amerikancima na izborima. McCainova dopredsjednička kandidatkinja Sarah Palin još je oštrije optužujući Obamu za povezanost s teroristima. To me navodi da se upitam s kim će se povezati u budućnosti. Čak se i supruga Johna McCaina Cindy uključila u kritike senatora Obame, kazavši da on vodi najprljaviju kampanju u američkoj povijesti. Na skupovima republikanskih kandidata mogu se čuti inače sve radikalniji i pogrdniji pokliči. Jučer u Betlehemu, Pensilvaniji, neke pristaše su uzvikivale: on je radikal i on je lažov, te još puno gorih uvreda. Slična uspaljenost mogla se čuti i dan ranije na Floridi. Obamina kampanja za sada ne optužuje McCainovu ekipu za rasizam, ali su se zamislili nakon što je na posljednjoj debati republikanski kandidat oslovio svog suparnika kao, citiramo, onoga tamo. New York Times prenosi navode iz preliminarnog izvješća Američke obavještajne zajednice u kojem se zaključuje da se situacija u Afganistanu pogoršava. U povjerljivom izvješću navodi se da središnja vlada u Kabulu nema sredstva za borbu s talibanima koji jačaju. U međuvremenu, donedavni glavni američki zapovjednik u Iraku, general David Petraeus, izjavio je da bi pregovori s nekim članovima talibanskog pokreta mogli predstavljati način za smanjenje nasilja u nekim dijelovima Afganistana. Ako su militanti spremni na pomirbu s afganistanskom vladom, onda bi razgovori mogli biti pozitivan korak, izjavio je general Petraeus. Dan nakon što su središnje banke zemalja diljem svijeta smanjile kamatne stope na zajmove, neke burze reagirale su pozitivno, a neke negativno. Tokijska burza te tržišta dionica u Manili, Sidniju, Tajvanu te Wellingtonu zaključile su poslovni dan u negativi. Međutim, burze u Hong Kongu i Južnoj Koreji pozitivno su reagirale na smanjenje kamatnih stopa diljem svijeta. U Europi pak, većina burzi ponešto se oporavila od gubitaka u proteklih nekoliko dana, međutim to ne vrijedi za hrvatski Crobex, koji se strmoglavio na najnižu razinu od travnja 2002. Današnje trgovanje na zagrebačkoj burzi donijelo je najveći dnevni gubitak još od 1998. godine. Hrvatski ministar financija Ivan Šuker izjavio je da je hrvatski financijski sustav stabilan, a da će vlada pratiti mjere Europske unije. Međunarodni monetarni fond upozorio je da svjetska ekonomija ulazi u fazu velikog pada, te da se suočava s najopasnijim šokom na financijskim tržištima od 1930. U New Yorku pak ohrabrujuće vijesti unatoč ekonomskim problemima u zemlji. Naime, New York zaradi dosta novca od stranih posjetitelja. Od 28 milijardi dolara prošle godine zarađenih od turizma i projeciranih 31 milijardu dolara ove godine, čak 50% dolazi od potrošnje stranih turista, premda na njih otpada 20% od svih posjetitelja New York. Njujorškoj ekonomiji ovih dana pridonose i neki Hrvati koji su došli pogledati večerašnji koncert Olivera Dragojevića u Carnegie Hallu. Cijena paketa aranžmana iz Zagreba za dolazak na ovaj koncert kreće se oko 10.000 kuna, a same ulaznice kreću se u rasponu od 75 do 500 dolara. U ostatku zemlje velik problem su ovrhe kuća i stanova zbog neplaćanja kredita. U okrugu Cook u području Chicaga, tamošnji šerif Thomas Dart rekao je da obustavlja deložacije jer mnoge uključuju izbacivanje građana koji gazdama redovito plaćaju rentu za iznajmljene kuće i stanove. Šerif tvrdi da su banke dužne utvrditi tko stanuje u takvim kućama i stanovima prije zatraživanja naloga za deložaciju, te da to najčešće ne čine. Te kompanije samo vide list papira i nije ih briga za ljude, rekao je šerif Dart. Grupa Foo Fighters ljuta je na Johna McCaina jer na svojim skupovima koristi njihovu hit pjesmu My Hero. Glazbenici su zatražili od McCainove kampanje da prestane koristiti tu pjesmu, a isti zahtjev ranije su uputili Van Halen, John Mellencamp i Jackson Brown. To je bio Newsflash Glasa Amerike za ovaj četvrtak, 9. listopada. Hvala na pozornosti, želimo vam ugodnu večer.